et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Na početku stvorio je svjetlo i čovjeka da mu bude slika. Evo tipa vlada i zemljom pravedno. Prvo vrijeme čovjek biješe dobar, biješe slika i prilika Boga, sve dok nije htio puno više. Na svog brata digao je ruku, otimao zemlju, latio se mača, prevario svoga oca i zagazio u grijeh. Kiše padaju, polja rađaju, djeca sanjaju, nije nas ostavio. Kiše padaju, polja rađaju, djeca sanjaju, nije nas ostavio.
Ne huzni! A zašto? Ne huzni! Jedan može biti dva. Zato nije. Mora. Baba. Udruga starih sportova Bilje! To kapitan, svaka čast. Hvala vama.